Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo u kojem, kao što sam najavio, pozdravljam Sandru Benčić, saborsku zastupnicu Možemo. Dobar dan, dobrodošli gospođo Benčić. Dobar dan. Netom ste se vratili iz Vukovara gdje ste bili u koloni sjećanja. To ste i objavljivali na društvenim mrežama. U ostalom, nešto ćemo kasnije o tome, ali zašto ste jučer bacili vijenac u Dunav? Pa svake godine. Dakle, idemo i na memorijalno groblje i na Ovčaru i stavimo vijence tamo. Te isto tako i u Dunav za sve civilne žrtve rata. Dakle, na 18. se obilježava dan pada Vukovara. Ove godine smo bili i u koloni i na memorijalnom groblju na Ovčari, gdje smo i svake godine, ali onda i dan poslije, evo, za sve civilne žrtve rata, bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost, stavljamo i vijenac u Dunav. Dakle, mi to radimo redovito svake godine. Evo, ove godine je to izazvalo neku medijsku pažnju, međutim, dobro, kažem, kad se to inače događa, na koji datum onda? Uvijek, obično je dan nakon 18. A ne kao SDSS dan prije. Je li to bila zamjena za ono da oni nisu bacili vijenac? Kao što, a kako bi bila zamjena? A kako bi bila zamjena ako vam sad kažem da svake godine to radimo? Dakle, dobro, Mosta kažu da ste vi ispali zbog toga Pupovac veći od Pupovca. Jako me malo zanima što Most misli o bilo čemu, a kamoli o meni. To dobro, što ću reći. Kome je taj vijenac bio namijenjen? Kao što smo rekli, dakle, svim civilnim žrtvama rata, a posebno, dakle, svima onima koji još uvijek nisu pronađeni, čija se sudbina još ne zna. Ja zaista mislim da je zapravo jedna najozbiljnija težina koju imaju oni ljudi koji još nisu ni saznali za sudbine svojih najbližih. I ja mislim da taj nedostatak mogućnosti da imate nekakvo zatvaranje, da znate šta se dogodilo, da imate grobno mjesto, da možete otići na grob svojim najmilijima, ja mislim da to zaista te ljude razara, da je to jedna ozbiljna trauma i da je zadatak svake vlade da napravi apsolutno sve što može da pronađe nestale. Evo, kad smo već kod toga, moj kolega iz kluba Bojan Glavašević je upravo Mostu odgovorio da taj vijenac između ostalog bacamo i za njegovu prabaku za koju se još uvijek ne zna gdje je. Dobro, ali baš vezano uz to i uz ovaj vijenac koji baca SDSS, kažu iz Vukovara da kolona sjećanja pokriva to sve u smislu da se ona hoda za sve nestale. Tamo ne piše koje nacionalnosti ili koje su civilne žrtve. Stradavali su u Vukovaru gdje je bilo oko 10, 20-30 tisuća ljudi. Ja mislim da apsolutno svaka osoba, pa i svaka politička stranka, pa i svaka organizacija sigurno ima pravo komemorirati na način na koji misli da je prikladan, dok naravno nikoga ne vrijeđa. Ja mislim da ovo svakako ne može nikoga vrijeđati i ovo je način na koji mi komemoriramo već nekoliko godina. Dakle, zato uopće ne vidim zašto bi se sada dizale oko toga posebne tenzije, osim kod onih, kod desnice, Mosta i Penavinog DP-a, gdje se oni utrkuju zapravo i bore se za glasačko tijelo na način ko će gore, ko će biti veći nacionalist, ko će više vrijeđati, ko će više podjela izazivati. Jel? To je to takmičenje koje oni imaju. Vidim da je u tu zamku upala i Marija Selak Raspudić. To je Penavina zamka. I to je zamka koja se u politici zove utrka prema dnu. Dobro, ona je prilično u našem programu dala izjavu jednu koju ja sad neću citirati. Da je ono što ste vi učinili kvazi ljevičarsko pre nešto drugo, kako biste to komentirali? Pa ne, mislim da to nije ni vrijedno komentara, to sve govori samo za sebe. Kad ste već spomenuli Penavu i utrku, onda koji utrci pobjedio ili je ipak Vukovar ostao iznad svega onda, s obzirom na ono što se događalo? Pa gledajte, ja sam bila u koloni, bila sam sa svojom obitelji i ja mogu reći da je tamo izuzetno velik dio ljudi je bio tamo zapravo iz pravih razloga, a to je da se na taj dan sjećamo zapravo svih oni koji su dali život u obrani Vukovara i naravno i svih civila koji su poginuli ili koji su nekoga izgubili. I dakle, ja bih rekla da je najveći dio ljudi tamo bio iz pravih motiva. Naravno, uvijek ima i onih koji na neki način žele
bilo politički ili iz nekih drugih interesa na toj žrtvi profitirati. Mi smo se uvijek od toga ograđivali, ogradili smo se i ovaj puta i zapravo napravili ono što radimo i svake godine, a to je da tamo budemo sa ljudima i da sa ljudima, zapravo svima onima kojima je to najvažnije, a to sigurno jesu građani i građanke Vukovara, da zajedno sa njima pokažemo na dostojanstven način i odamo poštovanje svim preminulima u Domovinskom ratu, posebno onima koji su izgubili živote u obrani Vukovara. I evo, ja mislim da na taj način to i treba raditi i da nije u redu, evo to ću reći, to zaista nije u redu, da se na bilo koji način, bilo kome brani ili mu se doslovno prijeti da ne smije doći u Vukovar i da ne smije, dakle, izraziti poštovanje prema svim žrtvama Vukovara. Ono što je Penava napravio prema SDSS-u, prvo je loše za sam Vukovar iz razloga što ja mislim da je itekako važno da politički predstavnici Srba u Hrvatskoj budu i u koloni, budu na memorijalnom groblju i budu i na Ovčari. Ja mislim da je to jako važno za proces pomirenja. Prošle su 32 godine, a još uvijek imamo političke snage koje umjesto da rade na pomirenju, rade na podjelama i to na način koji je tako proziran, koji je tako jadan i koji vrijeđa. I koji vrijeđa zapravo i sve ono što se u tom ratu. Predstavnici SDSS-a su znali biti u koloni. Bio je Boris Milošević u funkciji potpredsjednika vlade. Tad u tom trenutku, mislim, i Pupovac jedanput kažu predstavnici SDSS-a da su i sad htjeli doći. Vjerujete li vi da su htjeli doći, mislim, a da je ovo samo izgovor bio? Ne, ja mislim da su oni htjeli doći. Ja mislim da je to njima i bilo jako važno. Međutim, s obzirom na atmosferu koja se stvorila, ja razumijem da oni nisu htjeli biti uvučeni u bilo kakvu incidentnu situaciju, jer zaista, i ja to tako mislim, to nije ni mjesto ni dan za bilo kakve incidente. Incidente je zazivala druga strana, to je konkretno Domovinski pokret i ostatak desnice. Međutim, naravno, jasno mi je da oni nisu htjeli biti uvučeni u to, ali osobno mi je žao što još uvijek imamo takve političke opcije koje umjesto da rade na zajedništvu, na pomirenju, na tome da na taj dan je cijela Hrvatska tamo, da smo svi zajedno, oni rade na podjelama, ali evo, to su vam političke opcije koje nemaju drugi politički sadržaj, nažalost, i onda jedini sadržaj koji mogu imati je sijanje straha, mržnje i podjela. Puno prijepora bilo prije same kolone sjećanja oko tog plakata koji je izdao grad Vukovar, pa onda i oko HOS-a. To je prošlo ok, bili su ljudi u toj koloni, međutim, bilo je tamo puno onih s oznakama HOS-a, pa i pojedinačnih izvikivanja ovoga pokliča ustaškoga. Je li policija trebala postupati tada ili trebali postupati prema nekima iza? Pa mislim da ja se nadam da će postupati sad naknadno. Međutim, moram vam reći jednu stvar. Ja sam bila tamo pa sam to i vidjela iz prve ruke, jer sam baš bila u ovom dijelu gdje su bili građani. Nisam bila iza sa političarima. Pa sam i vidjela kad se to događalo i moram vam reći, bilo je nekoliko puta da je neko, dakle, krenuo sa tim pokličem, ali mu ljudi nisu odgovarali. Nisu odgovarali. I velika većina ljudi koja je bila tamo je zapravo time pokazala šta o tome misle. Ja? Naravno da je bilo incidenata, bilo je onih koji su htjeli to zakuhat, ali eto, nije im uspjelo. Evo, ja bih rekla nije mu uspjelo. On je dakle, onda biste rekli da je ispalo da je Vukovar iznad svega toga. Ja mislim da je, da. I kada vidite broj ljudi koji je bio i broj ljudi koji se potpuno na jedan zaista normalan i dostojanstven način odnosio prema svemu, za razliku od te nekih nekolicine koji su htjeli isprovocirati incident, onda možemo upravo tako reći, da. Ipak premijer je doživio zvižduke, koliko shvaćam, na samom memorialnom groblju prilikom polaganja vijenaca, a gradonačelnik Pljesak. Znači, što je bilo da će organizirano? Zabilježiti jedan ili drugi. Ma gledajte, to je bilo organizirano. Budele. To je bilo organizirano od strane Penave. Ja moram reći, mislim, vi znate koliko ja kritiziram Plenkovića. Uvijek ga kritiziram i s razlozima i s argumentima. Međutim, fučkanje na groblju, pa to je krajnje neprimjereno. To je krajnje neprimjereno. A? To je jednostavno. Dakle, tu ste na strani Plenkovića? Nisam na strani Plenkovića, nego sam na strani svih onih ljudi koji se nisu tome pridružili jer znaju da se na groblju niti fučka, a niti se plješća. Evo.
Dobro, dakle ne očekujete da će itko zabilježiti onda političke bodove to sutra na nekim izborima ili Penava ili HDZ? Ili ih izgubiti? Pa ja uopće to ne mogu na taj način gledati. Pa ne možete na tome skupljati političke bodove. Politički bodovi se skupljaju na prijedlozima koje radite, na konstruktivnim politikama, na onome što nudite kao budućnost. Ja? A na podjelama i na mržnji, ako neko misli skupiti neki politički bod, ja mislim da je to politika kratkog daha. Ona može u nekom trenutku nešto ušićariti, ali vrlo brzo će propast. Takve politike su osuđene na propast i ja bih zaista pozvala sve političke opcije da u ovoj kampanji se nadmećemo sa konstruktivnim rješenjima za Hrvatsku, sa rješenjima za one krucijalne probleme koje građani imaju svakodnevno, a ne sa zapravo ovakvim dijeljenjima, pozivima i zabranama da neko može doći, neko ne može doći i tako dalje. Mislim, to jednostavno trebamo odbaciti kao politiku i to će se dogoditi onda kada ćemo imati političke stranke koje rade na političkom sadržaju. Prebacimo se onda na temu izbora. Što vam se čini kad će oni biti? Mi se već neko vrijeme krećemo u tom rasponu od onog redovnog. Zadnji su bili u srpnju, pa onda mogu biti sve tamo do listopada, 11. mjeseca sljedeće godine i niže dolje od tamo travnja, svibnja. Sad čujemo glasove da bi to moglo biti čak i u veljači i ožujku. Pa ja ću reći ovako. Problem je što mi osluškujemo glasove. To je problem. Problem je što se još uvijek ne zna datum izbora. To niti je, ja zaista sad već mislim da ulazimo u vrijeme kad to više zbilja nije primjereno da se ne najavi kada će biti izbori. Evidentno je da Plenković kalkulira. Jasno mi je, meni već dugo vremena, ja sam vam to govorila u nekoliko navrata i ovdje u gostovanjima, da meni je jasno da on to radi zato što nema dobar rezultat. Ja znam da oni rade kontinuirano ankete po izbornim čuli jedinicama. Čuli ste za ovu internu anketu koju smo mi objavili, ja sam 55, ja čula sam ja i 66. Da. Čula sam i prije i znam da ih rade redovito i znam da im rezultati nisu dobri. Kažem, ja sam to i govorila ovdje, da stvar nije takva kakva se medijski prikazuje, da oni imaju ne znam koliko, nemaju dovoljno, ja znam da nemaju dovoljno i meni se čini da oni nemaju dovoljno čak niti kada bi bili u koaliciji sa Domovinskim pokretom i sa manjinama, što je jedna po meni ono nezamisliva koalicija, ali u politici takvog ranga gdje imate HDZ i Domovinski pokret je sve moguće, pa sigurno i ta koalicija moguća. Međutim, čini se da i da je zato Plenković ovoliko nervozan i da zato zapravo niti ne najavljuje datum izbora jer kalkulira, ne zna jel mu se isplati ići ranije, a nema dovoljno, ili kasnije. Međutim, mislim da se boji da će, ako budu kasnije izbori, još više izgubiti na potpori. Ono što je sada evidentno je da oni bez Domovinskog pokreta sigurno ne mogu, a ne mogu možda niti s njima formirati vlast i da je zapravo glas za HDZ će biti glas za Domovinski pokret, nažalost. A koliko po tim anketama imate vi, vašim nekim internim, onda znamo ove javne? Mi nismo još radili. Javne. Mi ćemo raditi interne ankete negdje bliže izborima, ali zato što ja moram reći, to si neke stranke možda mogu priuštiti da ih rade kontinuirano, ali to je dosta skup sport i mi ćemo onda to napraviti taman prije početka kampanje kako bismo vidjeli gdje moramo jače usmjeriti kampanju. Mislim, vi ste premijerska kandidatkinja, onda vama je u interesu da to postanete. To znači matematiku neku. Tako je, to znači što matematiku. Što vi onda možete računati? Ovo je sad sistem, nek susjedu crkne krava. Nema Plenković 66, nego ima samo 55, pa neće uspjeti sklopiti. Čiji je to sistem? Čime ćete vi Oprostite, sklopiti? Čiji je to sistem? Pa načelno govoreći, jel? Kao, nema dakle, onoliko ovako, koliko je imao, ima samo 55. Mi koliko, računamo. Koliko biste da, imali vi, jel? Mi računamo da sa time. Da ostavite svoj cilj. Dakle, ono što mi gledamo cjelinu svih stranaka na ljevici. Rekli smo da smo spremni postizborno koalirati i zaista u tom smislu. Ono, mi se nadamo da ćemo maksimalno motivirati i one ljude koji inače ne izlaze na izbore, da izađu na izbore i da nam daju glas. Isto tako nadam se da će i druge stranke na ljevici maksimalno motivirati svoje birače da izađu i da glasaju. I velika izlaznost sigurno može donijeti pobjedu ljevici, ali samo velika izlaznost. Uz malu izlaznost uvijek pobjeđuje HDZ i zato njima i odgovara da demotiviraju ljude da izlaze na izbore i da postoji velik broj abstinenata. Tome, abstinenciji, doprinosi i ova kontinuirana teza da HDZ sigurno dobiva izbore, koja je netočna. To na kraju krajeva sad i vidimo. Koja je netočna, a to govorim mjesecima da je to netočno. Dakle, ne. HDZ ima ozbiljan problem
i postoji velika šansa da ljevica može na ovim izborima motivirati ljude da izađu i da ih zaista stavimo jednom zauvijek u ropotarnicu povijesti. I to bez obzira na Dontov sustav, ovo što kažete, s velikom izlaznošću. Ja sam uvijek govorila da dakle nije stvar Donta u jednom, dva, tri mandata više ili manje. Stvar je u izlaznosti i u motivaciji birača da izađu. Ja zaista mislim da je važno građanima poručiti da ovo jesu jako odlučujući izbori, jer da još jedan mandat HDZ-a će zaista, vidjeli ste koliko su institucije propale, pa mislim mi više nemamo, pazite, pa mi ne možemo naći ravnatelja za USKOK. Niko ne želi biti ravnatelj USKOK-a. DORH ne može provesti vještačenja u ovako velikim slučajima protiv Agrokora onako kako spada. Pa dakle, nadam se sve institucije raspadaju. Još jedan mandat i mi ih zapravo više nećemo imati. I zato mislim da jest trenutak za smjenu i da je jako važno da zapravo sljedeća vlada obnovi institucije koje su se urušavale u mandatima Andreja Plenkovića, a posebno je važno da je fokus sljedećeg mandata na ljude. Jel? Neki vanjsko-politički ciljevi su se ostvarili, neke stvari se jesu pomakle u Hrvatskoj, ali se nisu pomakle dovoljno da bi ljudi imali dobru kvalitetu života i sada fokus mora biti na kvaliteti života. Argument to znači, vaš, naravno, mislim, možemo je bio i da nema tog sinergijskog učinka koji bi onda pospješio rezultat s obzirom na dobar sustav SDP-om. Da, jednostavno zato što dio birača, kada bismo mi bili u predizbornoj koaliciji, dio birača ne bi izašao. Znači, dobro, ali koja je matematika sad tu? Spomenuli ste ove manje stranke, tu sad ima i nekoliko saveza, ali je uglavnom sve raštrkano. Kad to se dogodi na biralištima i s obzirom i na veći broj, uvijek dobiva onaj koji dobija najviše. Ne? A tu dakle, je u prilici ovaj HDZ manje stranke kao pojedinačno obično s najvišim rejtingom u prilici da će pokupiti vrhnje. Da, kao što vidite, to nije točno i to se vidi prema njihovoj anketi. A drugo, činjenica je da te neke od manjih stranaka, one možda na nacionalnoj razini, kad se gledaju ove ankete, one se rade na Hrvatskoj kao jednoj izbornoj jedinici, ali to znamo da na izborima nije tako. One uglavnom jesu koncentrirane na jednu, dvije, tri izborne jedinice gdje im je baza i gdje zapravo sigurno prelaze prag i sigurno će dobiti određeni broj mandata. Ja mislim i zaista u tom smislu i radimo, jel? Da maksimiziramo mi konkretno u svim izbornim jedinicama, neke manje stranke tamo gdje im je baza i naravno SDP također u svim izbornim jedinicama kako bismo imali 76 ruku. To govorite o tim točkastim koalicijama, to je opcija neka? Mi smo rekli da kad ste odbili SDP da možda ponegdje, ali oni su rekli ne, nećemo to, imate neke druge igrače koje biste stavili na svoje liste. Dakle, mi smo otvoreni za to i imat ćemo sigurno neke predizborne koalicije sa već partnerima sa kojima imamo od prije, koji su naši strateški partneri kao što je Srđegrad u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, a naravno i sa nekim drugim građanskim inicijativama ili manjim lokalnim strankama koje djeluju na određenom području. Rekli smo također da za određene izborne jedinice smo otvoreni za točkastu koaliciju sa SDP-om, tako smo i sastavili u našoj odluci, a da li će do toga doći ili ne, sada još nema nikakvih razgovora oko toga, pa vam ne mogu tu nikakvu vijest. Ali možete mi reći nešto o sadržaju vaše politike. Rekli ste prije da mržnje i podjele nisu to i da se treba govoriti o onome što tko nudi. I to je taj problem po mnogim analitičarima, da opozicija zapravo samo kritizira, a ne nudi. Ne nudi. Da, to ja se zaista ne slažem sa time. Dakle, opozicija svaki mjesec ima minimalno dva prijedloga koja si potpisujemo međusobno, bilo zakonska ili u nekom drugom obliku, kojima zapravo nudimo određene promjene koje bi omogućile bolju kvalitetu života građanima. Evo, reći ću samo primjer danas. Evo, danas mi imamo preskonferenciju vrlo skoro. Sastavili smo zahtjev za ocjenu ustavnosti propisa o zdravstvenom osiguranju koji nameće ljudima da svaka tri mjeseca se moraju doći prijaviti, to znate, jel? Fizički prijaviti u HZO da bi zadržali zdravstvenu zaštitu i ako se ne prijave, gube
pazite, gube zdravstvenu zaštitu. Dakle, zdravstveno osiguranje. To je ono vrlo ozbiljna stvar. Zakon je po nekoliko točaka protuustavan i evo mi ćemo danas predstaviti zahtjev za ocjenu ustavnosti, uputiti ga na Ustavni sud i nadamo se ukinuti taj zakon koji zaista je stotine tisuća ljudi zapravo stavio u poziciju da će možda ostati bez zdravstvenog osiguranja i evo, to je jedan primjer. Drugi primjer, ono čime se mi recimo bavimo, na što će biti naš fokus, je promjena ekonomskog modela, modela u kojem postoji zaista ogromna ovisnost o turizmu i zapravo najveći dio BDP-a nam o tome ovisi i želimo zaokret prema zelenoj reindustrializaciji, želimo zaokret prema, znači da država sa svoje pozicije i kroz EU fondove, ali i kroz zakonodavni okvir i kroz vlastita sredstva potiče one industrije koje proizvode robe i usluge koje su nam potrebne za zelenu tranziciju, jer u ovoj sadašnjoj situaciji mi zapravo gotovo sve uvozimo. Zašto je to još bitno? To je bitno zato što takve industrije stvaraju i kvalitetna i bolje plaćena radna mjesta, za razliku od turizma, gdje zapravo imate uglavnom nisko plaćena radna mjesta, gdje niti domaća radna snaga se ne zapošljava na tim mjestima, nego nažalost odlazi u druge zemlje, a mi moramo onda taj manjak nadoknađivati zapravo uvozom radnika. I ja smatram evo da to nije dobra politika i da trebamo se zapravo usmjeriti u potpuno drugačije grane. Dat ću vam jedan primjer. HDZ, dakle, nastavlja tom jednom te istom logikom. Oni su sada donijeli čak i zakon kojim bi, zakon o turizmu žele donijeti, kojim bi se omogućio, pazite sad, da svaka investicija u turizam, bez obzira kakva je, ako je iznad određene cifre, da je investitor oslobođen plaćanja poreza na dobit na određeni niz godina, pa i do 10 godina. Pa čekajte malo. Evo, ja vas pitam, pa zašto tu pogodnost nema recimo Međimurski metalurški klaster? Zašto? Zašto nemaju evo firme koje proizvode solare? Zašto one to nemaju? Zašto nemaju neki obrtnici koji također proizvode i izvoze? Oni to nemaju. Zašto baš turizam i investitori u turizam i gdje su investicije u 99% se tiču zapravo ono nekretninskog mešetarenja, to ćemo oslobađati. To je namijenjeno ovima u hotelskom smještaju kojeg imamo samo 13%. To nije namijenjeno samo hotelskom smještaju, to je namijenjeno svakoj investiciji u turizam. Pa onda, na primjer, ako će recimo se investirati u ove vile sad tamo u Istri, investitor će biti oslobođen plaćanja poreza na dobit na 10 godina i to lik koji će uzeti jedini ono netaknuti dio prirode i to zemljište koje nije građevinsko, natovariti ogroman broj vila, opteretiti potpuno infrastrukturu okolnih naselja, pri tome on će uzimati dobit od toga, od rente, a država će ga još i osloboditi poreza na dobit. Čekajte, to ćemo osloboditi poreza na dobit, a nećemo osloboditi poreza na dobit ljude koji zbilja proizvode, koji izvoze i koji muku muče u ovoj zemlji, ja ih zovem entuzijasti, da održe proizvodnju konkurentnom. Mislim, pa evo, to je zaokret kakav mi želimo napraviti. Zaokret prema drugim vrstama industrije. Znači, obrnut ćete tu pilu, nećete dati tu nije samo da povlastice nego nije na stvar, drugoj strani. Nije stvar samo u tome da nećete dati tu, nego da se turizam dovede u održive okvire, a da s druge strane zaista, pa posebno u Dalmaciji, stvaramo kvalitetna stalna radna mjesta zbog kojih će djeca ostajati u Dalmaciji, a ne se seliti van. Jer, pazite, vi danas, ako evo, vaše dijete, recimo, u Splitu, u Dubrovniku, u Zadru, ako, recimo, se ne želi baviti rentijerskim turizmom, nego je, evo, na primjer, studiralo fer, gdje će otići? Gdje će raditi? Gdje će raditi u tim gradovima? Otići će u Zagreb. Još gore, otići će u neku drugu zemlju. I neće se onda vratiti više. Dakle, to želimo spriječiti. Demografija je ozbiljan problem ove zemlje, a to možemo okrenuti samo i isključivo ako radimo na promjeni ekonomskog modela i ako u narednom periodu od 4 do 6 godina ozbiljno dižemo plaće u Hrvatskoj i to na način da lovimo prosjek Europske unije. Ako ne ulovimo prosjek plaća Europske unije, nama će se odljev ljudi nastaviti. I taj odljev mi ne možemo nadoknaditi sa imigracijom, dakle sa uvozom stranih radnika, zato jer i oni odlaze. Ostanu ovdje par mjeseci i onda idu dalje. Dakle, to nije dobra politika. Politika koju trebamo je politika visoke kvalitete života zbog koje će ljudi ostati u ovoj zemlji, zbog koje će se neki ljudi i vratiti, a zbog koje će neki ljudi i dolaziti živjeti u Hrvatsku. To je ono što želimo.
Neka od tih stvari koje pričate imali ste prilike pokazati u Zagrebu u protekle dvije godine, možemo je ovdje na vlasti, skoro dvije i pol sad ili više od toga. Pa kaže Andrej Plenković, to što ste vi pokazali se svodi na zapušteni, prljavi grad s visokom travom i s divnim svinjama. Pa da, kad nema što pametnije reći, poziva se na svinje. Ja sam mu i rekla da se neka brine za svinje u Slavoniji, gdje je u potpunosti uništio svinjogojstvo jer nisu na vrijeme reagirali na afričku svinjsku kugu i nisu spriječili njezino širenje na vrijeme. Pa onda govori o svinjama u Zagrebu. Evo ja ću vam reći ovako, dakle, pa evo upravo na mjeri roditelj, odgojitelj i na odluci Ustavnog suda za koju smo evo saznali zapravo iz medija jer nije službena, se vidi da smo jedina stranka koja se zaista imala hrabrosti uhvatiti u koštac sa jako teškim pitanjima koje je trebalo riješiti, koja su izazivala jako velike otpore, koja su izazivala evo i pravne bitke, ali da smo spremni se s tim uhvatiti u koštac kako bismo zaštitili javno dobro i kako bismo zapravo ono što je nekad bilo partikularno i partikularni interes, zapravo sredstva koja su davana za partikularni interes, stavili da budu za javni interes. I to smo upravo napravili na tome. Dakle, pazite, sredstva koje su se na godišnjoj razini izdvajala za mjeru roditelj odgojitelj, ona su prošle godine bila na razini 70 milijuna eura. Ona su dovoljna da zapravo sagradimo vrtiće koji će osigurati univerzalni pristup vrtićima u Zagrebu, odnosno to da svako dijete ima mjesto u vrtiću. I evo, jučer je kolegica Dolenec upravo i najavila da sada više nakon takve odluke i nema prepreka da se do kraja mandata ostvari univerzalni pristup vrtićima. Je to bila greška u koracima? Mislim tu na prvu odluku koja je bila, nije prošla na sudu pa se morala mijenjati u smislu razmjernosti, da nije postignut cilj pa se morali to stupnjevati, jel? Da, dakle, ona se morala, da. S druge strane, u kontekstu baš ovoga što je rekla gospođa Dolenec jučer, nije li trebalo prije osigurati uvjete da se ta djeca koja su bila u toj mjeri mogu upisati u vrtić, a onda je ukinuti jer činjenica je da je njih ostalo u prvom trenutku nešto oko 2000 neupisanih, a zadnji podatak mislim 800 da je djece neupisano. Dakle, 80 i nešto posto djece koja su zatražila upis u vrtić, a iz mjere roditelj-odgojitelj je upisano u vrtiće. To vam sve govori. Pa na kraju krajeva to je podatak koji je dat Ustavnom sudu, pa zato je vjerojatno i odluka takva jer se vidjelo da su dobili pristup vrtićima. Druga stvar moramo reći, dakle, jako puno ljudi koji su bili u mjeri roditelj-odgojitelj nisu imali vrtićku djecu više. Su to bila starija djeca, jel? Koje su u školske dobi. Dakle, mi smo sada mjeru ograničili tako da se dobiva do 7. godine života djeteta, odnosno dok dijete ne postane školske dobi. Dakle, prije je bilo do 15. godine života. Dobro, e, sad, to je bilo samo, prije 50 tisuća kuna, sad je 1000. Odgovorim na ovo pitanje. To je velika razlika, 5 puta manje. Da vam na ovo pitanje odgovorim. Ako mi 70 milijuna eura moramo godišnje izdvajati za mjeru roditelj-odgojitelj, onda ne možemo graditi vrtiće. Razumijete? Jer nemamo sad još nekakvih drugih 70 milijuna eura. Ja? Dakle, ta sredstva koja su se sad smanjila za davanje te mjere su preusmjerene u gradnju vrtića i zato se ti vrtići grade u mjeri u kojoj nikada se to ni u Zagrebu ni nigdje u Hrvatskoj nije dogodilo. Ja? Dakle, ta naša ulaganja upravo u to, ulaganja koja imamo i u području prometa, to da se po prvi puta idu širiti tramvajske mreže, da su u nabavi novi tramvaji, da su u nabavi novi autobusi, da se, dakle, u svim tim aspektima koji su ključni i koji su bili zanemarivani 12 godina, da do kraja mandata se napravi taj pomak, to je po meni ono što smo htjeli i ono što će biti zapravo naš biljeg. A to je da nakon 20 godina uništavanja stavimo Zagreb na pravi put. Evo, Zagreb je ponovno i je povišen kreditni rejting Zagrebu. To ste mogli također vidjeti danas u vijestima. On je sada na investicijskoj razini i isto tako
sa pozitivnim izgledima, što znači da zapravo je na jednakoj razini na kojoj je sada trenutno i rejting države. Pa evo, jako puno se o tome pričalo u medijima kada je državi povišen kreditni rejting. Nadam se da će se govoriti i o tome kako je povišen Zagrebu i podsjetit ću vas gdje je taj Zagreb kreditno i u smislu rejtinga, ali i u smislu konkretnih financija bio 2021. u lipnju kada smo ga preuzeli i gdje je danas na kraju 2023. godine. I ja sam apsolutno ponosna na svoje kolege koji su to izvukli, koji su to napravili, jer je to zapravo u tako kratkom periodu kada gledate za financije, period od 2,5 godine je malo, je zapravo nevjerojatan skok koji je napravljen za Zagreb i koji im je sada omogućio da investiraju sve ove velike strateške projekte koji su najavljeni. Ali ipak, hoće li na kraju možemo proći ili pasti na pitanju otpada, što je bio vaš forte u kampanji? Taj sustav novi već traje godinu nešto dana, međutim, mnogobrojne su kritike cijelo to vrijeme da je grad prljav, zapušten, da se to smeće ne odvozi kako treba. Evo sad imamo situaciju s Jakuševcom, koji je gradonačelnik rekao već prije da neće u prvom mandatu biti riješen. Međutim, sad čitam, evo kažu stručnjaci, da i kad se krene treba najmanje 6 godina da bi se riješio i Jakuševec i sve ono popratno što treba izgraditi. A tu u strateškim projektima koje je predstavio gradonačelnik neki dan vizavi proračuna se uopće ne spominje ništa od toga. Ne, ti strateški projekti naravno jesu u planu, oni ne mogu biti u proračunu zato što centri za gospodarenje otpadom se moraju financirati zapravo sa državne razine, tako su se i svugdje drugdje financirali. Tu treba postići dogovor s državom i moram reći kao predsjednica odbora za okoliš da imamo generalno problem u cijeloj Hrvatskoj sa time, jer sredstva koja je Hrvatska imala na raspolaganju dugi niz godina, još od prije nego smo ušli u Europsku uniju, imali smo europska sredstva na raspolaganju zapravo za stvaranje infrastrukture za gospodarenje otpadom. Nažalost, nije to iskorišteno. Sada je Europska unija promijenila pravila i više nam ne želi davati za neke stvari novce, jer su nam, evo, davali su nam 15 godina, pa nisu iskorišteni. I sada država treba apsolutno naći model kako će financirati i izgraditi infrastrukturu za gospodarenje otpadom u svim dijelovima Hrvatske. Za nas je ključno da Zagreb dobije i kompostanu i sortirnicu, i isto tako naravno naš je apsolutni prioritet zatvaranje Jakuševca. Kao što ste i sami rekli, da, to traži određeno vrijeme i traži tu određenu infrastrukturu. Međutim, bez toga da država, dakle, osigura svim, ne samo Zagrebu, nego i svim ostalim županijama sredstva i model gospodarenja otpadom, ja, koji mora biti održiv, jer ovi sada koje imamo nisu održivi. Bez toga se to neće moći dogoditi, ali na tome se radi i zaista ja moram reći, gradonačelnik je to apsolutni prioritet i jako puno razgovara i naravno pregovara i sa državom oko toga kakav će model gospodarenja biti za Zagreb. Kako to će biti onda biti ili ne biti za Možemo? To je jako važno pitanje. Nama je to prioritetno pitanje i pa to se vidi po tome da smo uveli 8 novih mjera upravo sada za gospodarenje otpadom kako bi grad bio čišći, kako bi se još povećao broj odvoza, kako bi svi imali dostupne i kante infrastrukturu koja im treba. Evo, to je nedavno uvedeno. Očekujemo da se vide rezultati do siječnja upravo na tom pitanju i kažem, evo, poručujem građanima, svugdje je to bilo teško. I u Ljubljani je to bilo teško i bilo je velikih problema, ali kad se jednom uhoda sustav, onda ćemo zaista imati održiv čist grad za dugi niz vremena. Dobro, hvala vam gospođo Benčić, znam da žurite u Sabor.